evo me, lagano idem ka zagvozdu. Imam jedno strmo brdo ispred sebe, ali imam i biokovo, znači svijeti uraje je tamo gore. Pogledajte kako ovo lijepo izgleda. To je bajka. Ovo je raj za oči. Pogledajte sad ovu kotlinu dole. Dole je cesta, mala, sitna, vijugava cesta kojom sam ja došao. Nadam se da sunce neće omesti. Evo malo ćemo ovako. I znači lagano ona se penja gore. I ja i moj prijatelj idemo, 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 ona zavija lijevo, zavija desno, zavija ovako, zavija onako, pa sad ide opet lijevo, gledajte, pa opet ide tamo neko brdo Ja volim ovo. Ne znam šta me čeka na putu, kakvi usponi, kad je nešto krupno, veliko, kad više brzine ne mogu po po pomoći, kad sam došao do granice, onda siđem, malo popijem vode, malo ga poguram i idem dalje. E vidite, ovo je moj prijatelj, jedan i jedini.